Reminder to the Israeli public that taking on Hezbollah is something of a different order. Važno je podsjetiti izraelsku javnost da bi operacija protiv Hezbollaha za Izrael značila da će morati koristiti mnogo sofisticiranije teško oružje nego što je to slučaj s borbom protiv Hamasa. Ako se vratimo na dešavanje u oktobru kada je počeo rat u Gazi, tada je izraelski ministar odbrane Yoav Gallant pozvao na, kako je rekao, preventivni napad na Hezbollah. Međutim, nadglasao ga je sam premijer Benjamin Netanyahu. Izrael je evakuisao 28 mjesta i sela u blizini granice s Libanom gdje je živjelo 60.000 ljudi. Konstantno se vršio pritisak na Netanyahua da vrati te ljude kućama. Izraelski ministar vanjskih poslova je nakon što je Hezbollah jučer objavio snimke nadzora poručio kako su veoma blizu trenutka kada će odlučiti da promijene pravila igre protiv ove grupe. Dodao je da će u sveobuhvatnom ratu Hezbollah biti uništen, a Liban biti teško pogođen. Izraelsko vodstvo također zna da ako dođe do rata, Hezbollah je također u mogućnosti da pogodi bilo koju metu u Izraelu. Of hitting targets across Israel.